Pri odabiru slatkog menija svadbene svečanosti važno je pridržavati se tradicije kada su u pitanju kolači, a istovremeno iznenaditi uzvanike neobičnom trendy slasticom ili tortom. Na sajmu vjenčanja slatkom smo se pričom zaustavili na izložbenom prostoru Pekare Mus, koja, poštujući tradiciju, ali i suvremene trendove, više od 20 desetljeća proizvodi najrazličitije slatke delicije. Ova je obiteljska tvrtka čija se proizvodnja u potpunosti temelji na svježim, kvalitetnim domaćim sastojcima, tijekom godina postala nezaobilaznom slatkom adresom na kojoj tradicionalni i moderni recepti za najrazličitije vrste kolača i torti svakodnevno privlače i oduševljavaju istinske sladokusce. Tako je bilo i na sajmu vjenčanja. Majstori slastičari pripremili su mnoštvo iznenađenja posjetiteljima, a budući mladenci i brojni znatiželjnici jednostavno nisu mogli odoljeti njihovoj slatkoj priči. Ovdje se otkriva slatka tajna. Mađarice, Raffaello, rum kuglice, breskvice, rolade, košnice, cake popsi, slatki stolovi, slatka iznenađenja, torte s porukom. Mogli bismo nabrajati u nedogled, ali jedno je sigurno, proizvodi Pekare Mus pričaju neodoljivu slatku priču za sve prigode, svadbene svečanosti ili najrazličitije proslave, kao i mirne blagdane i obiteljska druženja. Nakon ovogodišnjeg sajma vjenčanja možemo samo zaključiti. Uz slatku priču Pekare Mus brojni su mladenci već izrekli sudbonosno da, a nema sumnje kako će ih biti još i više, jer izabrati slatku tajnu svadbene svečanosti doista je slatka briga za uživanje.